Povodom Dana očeva na svetkovinu Svetog Josipa prikazan je film Cervantes. Film je to o jednom ocu, Mladenu Marušiću, iznimnom profesoru koji je 17 godina, predavajući u Zagrebačkoj strojarskoj školi Faust Vrančić, odlučio pokazati nadarenoj djeci kako svoje ideje pretočiti u stvarnost. Mentorirajući učenike kroz grupu Mladi inovatori koju je utemeljio, otkrivao je njihove velike talente. Film koji je snimio njegov sin protkan je zahvalnošću, vjerom i trudom njegova oca oko nadarenih učenika. Jedna hrvatska priča gdje se poruka te priče, moj sin je želi mladima, želi gledaocima Laudato televizije poručiti da se u Hrvatskoj može biti kreativan, da se može biti uspješan, da usprkos svemu što nas okružuje, da Hrvatska nije zemlja iz koje bi trebalo iseliti. Da u Hrvatskoj se može uspjeti, da se može napraviti puno lijepih stvari, i ovaj film to dokazuje. Upravo o tome, o toj priči i našim isprepletenim životima govori ovaj film. O tom nastojanju, ali također i o raznim obiteljskim i zdravstvenim problemima koje smo imali, koje smo prevazišli i s kojima se borimo upravo kroz prvenstveno vjeru, zaštitnika mogu reći Svetog Josipa kao jednog od osobnog zaštitnika, kroz sport i evo sad kroz umjetnost. Tu sam ja malo više od njega. Premijerom filma Cervantes obilježeno je i umirovljenje profesora Marušića, inače hrvatskog ratnog vojnog invalida i jednog od rekordera darivatelja krvi. Dobitnik je mnogih nagrada, među kojima su Ponos Hrvatske, nagrada Ivan Filipović, godišnja nagrada Faust Vrančić te red Danice Hrvatske slikom Nikole Tesle za zasluge u inovatorstvu.